Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, dragi prijatelji, prvašice i prvaši. Evo, objavljujemo fotografiju potpredsjednice vlade sa četničkom šubarom na glavi, Anje Šiprage. Anja Šipraga je ušla u vladu temeljem koalicije i postala potpredsjednica vlade temeljem koalicije Pupovca sa Plenkovićem, prvo zbog nezakonitih radnji i sudskih procesa. Milošević je morao otići sa mjesta potpredsjednika vlade i na njegovo mjesto došla je Anja Šipraga. Anja Šipraga nosi četničku kokardu, četničku šubaru. Pa pitam te, Plenkoviću, tko je tebi potpredsjednik vlade? Pa zar četnici su tebi potpredsjednici vlade? Pa kako možeš imati kraj sebe osobu koja nosi četničke oznake i četničku šubaru? Da li ti to ne smeta? Smeta ti pozdrav za dom spremni? Smeta ti oznaka HOS-a? To ti smeta. Ali ne smeta ti četnička oznaka i četnička šubara? To ti ne smeta. Ne smeta ti Anja Šipraga? Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, pa mi imamo četnike u hrvatskoj vladi. Četnike. Ko je tome kriv? Narod. Glasate za HDZ, za Plenkovića, u stvari glasate za Milorada Pupovca, glasate za stranku ratnog zločinca Gorana Hadžića, glasate za takve kao što je Anja Šipraga ili Milošević. Opametite se. Opametite se. Nemojte nasjedati na te njihove medije, na njihove ankete. Lažiraju izbore, mediji sve znaju. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku. Četnici nam vladaju Hrvatskom. Hrvatsku moramo vratiti hrvatskom narodu. Bog i Hrvati, za dom spremni.